Pokazali smo u dva mandata da se obećanja mogu ispunjavati odgovorno, bez afera i populizma. Slušali smo vas i zajednički gradili ovu županiju i hrvatski jug. Najuspješnija smo županija u korištenju europskih fondova i u privlačenju ulaganja. Prvaci smo u turizmu, a razvojem gospodarstva smanjili smo nezaposlenost i povećali prihod po stanovniku. Našim umirovljenicima isplaćivali smo dodatak na mirovine. Mladima smo osigurali 600 stipendija, 87 vježbeničkih mjesta i 38 praksi u Briselu. Izgradili smo 14 škola, 5 dvorana, 120 km cesta i mnoge druge objekte. Pozivam vas da izađete na izbore i date nam svoj glas. Nastavimo zajedno razvijati ovu najljepšu hrvatsku županiju.